7 minut, suspeta, široki bije gradi, 1-0, Komilao, Toni! Žuti karton kod Radnika, igrač sa brojem 5. Crveni karton igrač Radnika, broj 5, Miloš Simonović. Thank you.
Yeah, Japan!
Thank you.
Thank you.
pojačao obranu jer uvijek se je sasvim što je razlo. Vigo, Vigo! Thank you.
Nadoknada izgubljenog vremena, jedna minuta. Kraj je prvog poluvremena, nakon 45 minuta igre, Široki Brijeg Radnik, rezultat 2-0. Podsjetit ćemo, strijelci 1-0, Toni Jović 10. 2-0, Dino Ćorić 30. minuta. Široki Brijeg, Pepin, Javnog izveće, Elektroprivreda Hrvatske zajednice Hrvatske Bosne, Paterne, Petekaduri, MCI, Unikredit Bank, Gradiš. Još jedna izmjena u redovima Radnika, umjesto Srđana Večevića od 46. minute u igri je Pavle Sušić.
Žuti karton za momčad Radnika, igrač s brojem 26, Ivan Šubert. Thank you.
KTN u momčadi Radnika, igrač broja 18, Dejan Maksimović. Žuti karton za igrača Širokog Rijeka, igrač broj 2, Branimir Cipetić. Thank you.
izmjena u općini radnika, igru na poštenu s brojem 17, Stjepan Maksimović, umjesto njega u igru igrač broj 10, Vladimir Bradanić. Thank you.
Thank you.
igru napušta strijelac vodeće povrka Toni Jović. Umjesto njega u igri igra s brojem 21 Stipe Jurić. Thank you.
kraj utakmice, široki grijeg Radnik, rezultat 3-0. Pozdravimo pjesmom, pobjedu Širokobriježana.